Gruntovčani, evo nam osmice. Upravo smo dobili primjerke osme isporuke koja ide sljedeći tjedan od ponedjeljka. Najveće i najbogatije košarice do sada, najava toplog i raznovrsnog ljetnog asortimana. Pa ajmo proći na brzinu. Novost ovaj tjedan tikvice. U mini košarici ćete naći 3 komada, u maxi košarici 4 komada. Još uvijek aktualan mladi luk, pušlek u maloj i 2 pušleka u velikoj. Još ja mislim da je ovo, ako se ne varam, zadnja isporuka komorača. U košaricama ćete naći u mini 2 salate raznovrsne i 3 u maxi. Jednu lijepu količinu kelja tu i tamo i nešto danas isto po prvi put u povijesti Grunteka, a to su mrkva Celer Mix. Mrkve su ispale jako specifične, o njima ću napraviti poseban prilog, ali su prekrasne i najslađe na svijetu organske mrkve. Glavica zelja u maloj i 2 glavice zelja u velikoj. Tako da sad polako idemo prema težim košaricama, tako da će mini sad težiti preko 4 kg, a maxi preko 6 kg. Sljedeći tjedan očekujemo još pojačanje tikvica i neke druge kulture, tako da će sad težine samo rasti. Uživajte u povrću i dobar tek!